Ja sam morao raditi od svoje 6. godine pa do danas. Ja sam prošao kroz sve faze jednog za čovjeka koji je prošao kroz sve teškoće i dva rata. U prvom sam bio vojnik, podoficir, a u drugom sam ja komandor. Ja sam bio 6 godina u zarobljeništvu, a prije sam bio u svijetu kao radnik, metalac, nisam bio kod kuće.